Ovaj svoj osvrt, dragi moji prijatelji, pratitelji, sa zabrinutošću velikom, počinjem riječima koje je Sveti Franjo uprisutnio svima nama, a one glase mir i dobro. Ne znam kako se osjećati mirno kad vidimo da se sprema rat između Rusije koja želi napasti Ukrajinu. Stvar je tu jasna. Imam dojam da se nekako mi ponašamo ili svijet da se tako ponaša kao da nas se to ništa ne tiče. Ono kao da se priprema jedan reality show gdje su već, je li tako, postavljene kamere, zauzimaju se najbolje fotoreporterske ili izvještajne pozicije kako bi se za središnje informativne emisije ovoga svijeta izvještavalo sa rusko-ukrajinskog bojišta. Već viđeno, je li tako? Zbilja je nevjerojatno da se u današnjem našem vremenu, kada smo toliko umreženi, kada toliko imamo prilike i situacije upoznati se sa stanjem, da mi zapravo i ne znamo pravu istinu. Ne zna se do kraja da Rusija, taj dobri, ja bih rekao meni dragi narod, Rusi su, ne zaboravimo, jedan jako paćenički narod koji je najviše stradavao od svojih vođa. Ne treba pobrajati samo koliko je Staljin milijuna vlastitoga naroda i drugih naroda koji su bili u Sovjetskom savezu pogubio. Zar se i danas želi učiniti da ti Rusi, koji su nam dali toliko dobra duhovnoga, književnoga, znanstvenoga, opet stradavaju pod vodstvom svoga vođe Putina? Evo, gospodine Putin, pošaljite svoju djecu, pošaljite svoje bratiće, pošaljite članove svoje obitelji i svoje rodbine, neka oni idu u napad na Ukrajinu. Stanite vi u prvi red. Što smo licemjerni? Stanite vi u prvi red i vodite te postrojbe, a ne iz Kremlja, iz konfora Moskve dokazivati se herojem. Zbilja sam zabrinut. Znate što me još boli? Ta činjenica da primjerice veleposlanstvo SAD-a, pa onda Velike Britanije, pa Australije i tako redom, pozivaju svoje građane: napustite Ukrajinu. Pazite koje licemjerstvo. Napustiti narod kojeg će netko napasti. A valjda su oni u toj Ukrajini, u tom Kijevu nešto radili, glumili fine, profinjene diplomate koji bi govorili kako je njima stalo do ukrajinskog naroda, kako su prijateljski raspoloženi, a sad kad dolaze u nevolju iskušenje, pozivaju svoje građane da budu dezerteri. Eto, to je svijet. Eto, to je svijet kojem ja ne želim vjerovati. Ni u raznim drugim situacijama kroz koje smo, evo, prošli, još uvijek prolazimo. Šta ću vjerovati tom svijetu? Ma u kojem svijetu? Izdajničkom svijetu. Zar se nije to sve ponavljalo i kod nas, sjećamo se, u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini, kad su isto tako međunarodni predstavnici poput reality showa pratili kako se događa rat, pokolj, stradanje nevinih, a onda šta se događa nakon toga, je li tako, mirovne misije, mirovni pregovori, mirovne trupe, zašto? Da bi se oprao novac. Da bi se lijepo opet uhljebili ti euroatlantski diplomati sa visokim plaćama i nama propovijedaju o miru, molim te lijepo. Eto, to će se dogoditi i u Ukrajini ako, kako najavljuje se ovih dana, započne invazija ili agresija Rusije na Ukrajinu. Dakle, to je agresija. Onog trenutka kada pređemo jedan pedalj u tuđu zemlju, to je agresija, to je napad. I ajmo to nazvati pravim imenom. Evo, zbilja vapaj upućuje, mi trebali bi svi biti malo čvršći, a ne da to pratimo ono kao red sažaljenja, pa će onda biti, jeli, red prosvjednih nota. O, kako će to biti strašno. Pa će onda Ujedinjeni narodi pozivati na mir, a ljudi će ginuti. Davno je govorio Herodot, kaže: vrijeme rata je vrijeme u kojem očevi pokapaju svoje sinove, a vrijeme mira
je zapravo vrijeme u kojem, što bi bilo redovito, sinovi pokapaju svoje očeve. A mi ćemo to promatrati. Pred našim vratima promatrat će to svijet i bit će to samo jedan još kao reality show. Mogu li se ti koji započinju rat usredotočiti s istinom da oni moraju doći majci, ocu i kazati vaš sin je poginuo. Zašto? Za plin, za naftu, za NATO, za što? Pošaljite zato svoje sinove pa ćete tek onda osjetiti. A ne kao i u našem ratu gdje su uglavnom stradavali sinovi i kćeri, sirotinje i onih koji su srcem pošli u rat dok su oni imućni svoje sinove ili tako držali u pozadini, a onda danas su se oni pojavili u raznim udrugama i govore nam o miru, o ljudskim slobodama. Grozno je ovo, grozno je u kakvom svijetu živimo. Grozno je da nisu te svjetske sile pozvane svoje građane, nemojte ići iz Kijeva, ostanite tu i pokažimo stvarno na djelu da smo spremni se izložiti. A ne povuć se i onda kasnije propovijedati mir. To je jedno licemjerstvo koje moramo s gađenjem pratiti. Evo zato svima nama dajem u svijest i pozivam te dobre Ruse. Ti njihovi vojnici su izmanipulirani. Dakle, sigurno, svaki rat je zapravo hranjen manipulacijom. I tko zna što njima pričaju na prvoj crti bojišnice, kao što su u nas u JNA pričali kako neprijatelj prijeti, kako će biti ovo, kako će biti ono. Dakle, ti vojnici obični koji su ostavili svoje roditelje kući, koji su ostavili svoje mlade žene, koji su ostavili svoju dječicu kući, tamo su negdje i smrzavaju se na rusko-ukrajinskim granicama dok im neko priča da se bore za neke ruske interese. Ma koje interese? Koje interese? Zar danas ovaj svijet ne želimo napraviti kao mjesto u kojem svatko može imati i kruha i ruha i živjeti i voljeti i biti svoj? Zato evo, sveti Pavao je poslanici Rimljanima vapio, kaže, evo, ukoliko je do vas, budite u miru sa svakim. Molimo za mir. Molimo za mir da se ne dogodi taj grozni rat. Jer jedna osoba ako pogine, to je toliko ludo i suludo. Znam da će sve te žrtve kasnije postati statistički pokazatelji. Kao i kod nas. A onda će doći ti bjelosvjetski lažovi, licemjeri, džeparoši, najveći profiteri. Kao i kod nas u Bosni i Hercegovini, gdje primaju basnoslovne iznose novaca i podržavaju ovaj kaos i zapravo iznova podjaruju one ratne rane u kojima su ljudi izgubili svoje najmilije. Pa evo, neka uistinu nama ne bude ovaj događaj rata praćenje ono red sažaljenja, red bojišnice, pa s vremenom ne znamo ni tko je koga napao, s vremenom nećemo znati ni tko je agresor, ni tko je žrtva i onda će se kazati, ma svi su pomalo krivi. A svijet će poput Pilata prati gospodski svoje ruke, jer su svoje građane pozvali, vratite se vi iz Ukrajine, a onda će se opet kasnije vratiti tu, imati svoje interese, pranje novca, ekonomske i globalne stvari će rješavati. To je taj tužni svijet. I zato ja ne mogu vjerovati ovom svijetu. Ne vjerujem, jer ste laž, jer ste pod utjecajem Sotone, jer Sotona želi razdor, Sotona želi rat, a Isus je došao donijeti nama mir, razumijemo li to? Evo zato s bolom upućujem ovaj vapaj u želji da uistinu progledamo i da shvatimo kako ovaj razoreno, moralno razoreni svijet ne zna ni za čim drugim posegnuti negoli za novim ratom i novim zločinima. Bože dragi, blagoslovi Ukrajinu, blagoslovi i Rusiju da odustanu od svoga zlog nauma, a Bog neka bude snaga i utjeha svima onima koji će vjerojatno doživjeti boli, suze zbog gubitka svojih najdražih. Mir vam i dobro.